Exordium Games je počeo prije nešto više od 12 mjeseci, u 10. mjesecu one 2014. znači malo više od godinu dana. Narasao je od ondašnjih 3 ljudi na sadašnjih 10 ljudi. U Exordiumu se trenutno bavimo sa Zero Reflexom, Agendom, Bear With Me-om, Netfall's Fallom i Last Encounterom. U Exordiumu imamo taj jedan diverzificirani pristup, znači radimo različite igre za različite platforme, iako sve u 2D-u, zbog čega? Zadnjih godina je stvarno konkurencija dramatično porasla i broj studija i igara na svim platformama je dramatično porasao i onda nam se kao jedan, ajmo reći, pametan možda ili praktičan pristup činilo ponuditi igre različitih žanrova i različite igre vizualno kako bi imali baš ono potpuno drugačije igre na tržištu da vidimo kako će koja funkcionirati. Jer iako trudimo se pratiti, ajmo reći, trendove, vjerujem da svi to rade, teško je demistificirati cijelo tržište, pa onda na neki način ova štih proba sa 5 različitih stvari može dati rezultate neočekivane, da vidimo šta stvarno funkcionira, a šta ne funkcionira. I 2D onda baš zbog toga jer tu smo nekako sigurniji, odnosno produkcija ta nam je možda jednostavnija i brža, nego da smo krenuli u nekakav veliki 3D projekt i onda stavili sva jaja u tu košaru. Netfall's Fall je za sad naš najveći, najznačajniji projekt. Kroz njega bi htjeli postići jednu jako duboku i lijepu priču s kojim se igrači mogu poistovjetiti. Također je specifično za tu priču što se radi o gubitku, to jest o žrtvi koja se provlači kroz cijelu priču. I nju smo također htjeli pokazati na odabir boja, znači na atmosferu koja je jako bitna u priči, to jest pokazati environment koji je, kakav je tokom korupcije i poslije, znači prije i poslije. Također smo htjeli pokazati detaljnost, znači i ukomponirati 2D animaciju i detaljnost znači priče, ali tako i likova. Trenutačno radimo na igri Netfall's Fall, koja je prošla Kickstarter i greenlightana je na Steamu. I sada smo još na implementaciji svih mehanika movementa koji čine core set igre. Odlučili smo se za rad u Unity Engine-u, zašto je on jednostavan, ekstenzibilan i u početcima Exordium studija smo znali da ćemo trebati raditi igre za različite platforme, a Unity pruža mogućnost da se igra jednom razvije i da se napravi build igre za različite platforme sa istim kodom. Bear With Me je prva hrvatska epizodna igra, znači u startu je razvijena kao epizodna igra i to prvenstveno smo Andrej i ja kad smo počeli raditi Bear With Me. Nismo bili sigurni da će takva vrsta igre uopće biti prihvaćena na tržištu, pa smo odlučili se za epizodno izdavanje, tako da u biti s prvom epizodom bi više manje čak i testirali tržište. To je bio jedini razlog u trenutku kada smo počeli raditi na igri da ju izdajemo u epizodama. Kasnije se to učinilo kao neki strateški dobar potez jer imamo više vremena za pripremu i možemo razmisliti prije svega o svakoj epizodi, a i ujedino dajemo igraču priliku da igra odmah, da može odmah proigrati, znači prvu, drugu, treću epizodu, ne mora čekati idući godinu, dvije dok se cijela igra završi. Bear With Me je klasična 2D point and click avantura, razvijena je cijela crno-bijele boji jer ima neku temu noir, filma noir. I još vuče neke inspiracije starih horror filmova, znači onih starih, baš crno-bijelih horror filmova, tipa Dracula i tako neke stvari. Ima dva igre lika, jedan je djevojčica Amber, drugi je njezin medvjedić Ted, koji je ujedino i privatni detektiv i oni u biti rješavaju slučaj njezinog nestalog brata. Pa evo, mi smo u ovih godinu dana narasli sa 3 na 10 ljudi, to je rast od, ne znam koliko, to se to računa oko 200, oko 300%, ali i dalje u principu je plan povećavati opseg produkcije i dalje je plan zapošljavati nove ljude ako to ima smisla, pa sad i trenutno čak imamo otvoren natječaj, tražimo 2D artista i animatora. Tako da i dalje, mislim, želja je da studio još ojača, da studio bude veći, da možemo, ajmo reći, biti prisutni na više platformi, u više različitih izdanja igara. Znači, voljeli bi definitivno ući u 3D sferu igara, koja će možda zahtijevati nešto još veći i drugačiji tim, tako da smo otvoreni za to i to nas veseli.